Lijep vam pozdrav, dragi gledatelji Štokajče. Nemojte se čuditi što sam stao u ovaj okvir koji je dobar kao kartolina s mora, ali je malo karikaturalan za javljanje na Štokajči. A današnja epizoda zaista je karikatura, bar ja tako vidim. Naime, što se dogodilo? Čovjeku koji je poznati, izvrstan odvjetnik, svi ste čuli za Antu Nobilu, pogotovo ste čuli ako pratite ovaj YouTube kanal. Dakle, dogodila mu se pacerska stvar, dogodilo mu se ono što je temelj njegovog posla, a to je da dobro ispita stvari, da dobro pripremi papirologiju i da onda krene u akciju. A on je krenuo u akciju osnivanja političke stranke, a niti je pogledao, niti je vidio papirologiju, a niti je sudjelovao na osnivačkoj skupštini same stranke. Vrlo smiješno. Možda bih mogao naći jedan drugi okvir kako da se smijemo hrvatskoj politici kao što joj se smije i kao što je fige pokazao čuveni odvjetnik Nobilo. A da idemo u malu povijest, ona nije dugačka, odnosi se na svega nekoliko mjeseci. Prvo je svoju zabavu Nobilo počeo surađujući s Nikicom Jelavićem, ne nogometašom Nikicom Jelavićem, nego onim drugim Jelavićem, kad je uključio se, zapravo tako mediji govore da se uključio, a on kaže da je samo radio svoj posao, kad se uključio u izbornu kampanju gospođe Kekin, tako što je prokazao jedan naivan, vrlo naivan potez Mile Kekina. Ono što se svidjelo Nobilu, što mu se sasvim sigurno svidjelo, to je da je u svojim poznim životnim danima opet došao na naslovnice novina. A biti na naslovnicama novina, biti svaki dan u TV vijestima zaista nije tako mala stvar i zaista može podignuti čovjekov ego. Svidjelo se to sasvim sigurno našem odvjetniku. Svidjelo mu se toliko da je krenuo i u razotkrivanje još jedne afere, druge afere, puno ozbiljnije afere, a to je afera Hipodrom, čiji se kraci još nisu razmrsili. Očito mu se to svidjelo, pa je vidio da društveni utjecaj može imati i na jedan sasvim drugi način, na jedan puno jači način, a taj način da osnuje političku stranku. I krenuo je u osnivanje političke stranke naziva vrlo pretencioznog, pravi SDP. I osnovao je stranku, političku stranku sa sjajnom perspektivom, s perspektivom da pobjedi drugu najjaču stranku i da preuzme poziciju druge najjače stranke u Republici Hrvatskoj, a to je, svi znamo, SDP. Nekako se SDP na raznorazne načine šlepa na toj drugoj poziciji dugo vremena, pa evo sve i do sada. I onda se dogodila blamaža, nevjerojatna blamaža. Blamaža da je čovjek osnovao stranku, a da uopće nije imao izbornu skupštinu. Je li se zaista mogao toliko šaliti sa svima nama? Je li se mogao toliko šaliti s političkom situacijom u Hrvatskoj? Je li mogao zapravo u zdrav mozak sve političare i odnos prema politici ovakvoj kakva je u Hrvatskoj napraviti? Je li tu bilo kakve namjere ili je tu bilo samo neke zabune, neke nespretnosti i jednog nemuštog djelovanja gdje, zamislite, ni on sam nije bio na osnivačkoj skupštini, već je taj posao povjerio nekome drugome. A danas se o tome i oglasio, ispričao je sve o fantomskome zapisniku sa fantomske sjednice osnivačke skupštine i zapravo rekao je da se predaje
dignuo je ruke, rekao je da je malo pogriješio i da je vidio tek sad u tako poznim godinama života da baviti se stranačkim radom nije samo tako, da ne možeš biti i odvjetnik i čelnik stranački i da stranka treba, ono što bi Srbi rekli, partija treba celoga čoveka. Tek sad je on to shvatio, kako se dobro narugao cijeloj hrvatskoj politici i svaka mu čast na tome performansu, jer politika u Hrvatskoj danas najčešće i je performans, a nije ozbiljna stvar, bar tako izgleda. Pogledajte samo zadnje zagrebačke izbore i vidjet ćete sam goli performans, a ne ozbiljne rasprave. No, ja sam tako što i očekivao, takav rasplet sam očekivao i to je jasno svima koji prate ovaj YouTube kanal, ali ono što nisam očekivao da u cijelu tu stvar kroz zapisnik, kroz fantomski zapisnik može biti uključen i jedan ugledni sveučilišni profesor, da u to može biti uključen i gospodin Gotovac. Viktor Gotovac je moj bivši kolega iz Gradske skupštine grada Zagreba i ja bih se zaista uvijek kladio na njega. Naime, on je imao jednu ulogu vrlo specifičnu i vrlo hrabru u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Zapravo opirao se Možemo i nije htio stati pod možemovske skute. To se naravno vrhu SDP-a nije svidjelo i na brzinu su ga sprašili. Nikad nećemo znati je li to zapravo dobar potez SDP-a, jer vidimo da danas SDP u Gradskoj skupštini grada Zagreba stoji prilično dobro. Ima više zastupnika nego što ih je imao u prošlom mandatu kada je Viktor Gotovac bio u Gradskoj skupštini. Ali ja sam nekako uvjeren da je pobjedila ona struja Viktora Gotovca da bi SDP, zagrebački SDP, danas bio puno jači, da bi bio daleko jači, daleko samostalniji i da bi imao daleko veći potencijal i poslijeizborno koalirati sa Možemo ako bi ocijenio da mu to treba. I zašto je on uvukao Viktora Gotovca? Koliko ja Gotovca znam, on je sklon šali. Bio je sklon šali u nekim ozbiljnim situacijama u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Imao je jednu izvrsnu osobinu za političara u svojoj bi sobi u Gradskoj skupštini za vrijeme pauze, znao skupiti i oporbene zastupnike i zastupnike pozicije i uvijek je tamo bilo dosta šale i dosta razgovora poslije ozbiljnih diskusija za govornicom. Dakle, ja uopće ne vjerujem da je Viktor Gotovac na bilo koji način bio involviran u tu fantomsku skupštinu, a pogotovo da bi dozvolio da se njegovo ime spominje u nekom takvom kontekstu. I s velikim nestrpljenjem, već koliko danas ili najkasnije sutra, očekujem njegovu izjavu vezano za taj nemili događaj. Ali ajmo se mi vratiti na sadržaj ove priče, ajmo se vratiti na odvjetnika Nobila. Je li odvjetnik Nobilo uspio naštetiti političkoj kampanji za predsjednicu gospođe Kekin? Je li uspio naštetiti Tomislavu Tomaševiću u njegovoj kampanji za grad Zagreb? Mnogi komentari kažu da je htio naštetiti, pa i sam Tomašević kaže da je htio naštetiti njemu i njegovoj kampanji, uključujući se u političku kampanju, prekoračujući jedan uobičajen put, uobičajen način djelovanja jednog odvjetnika. No, pustimo Tomaševića, neko on misli što god hoće. Je li Nobilo i s Nikicom Jelavićem i sada s aferom Hipodrom naštetio Možemovcima? To je možda moglo pitanje biti do prije izbora, ali sada, poslije izbora, vidimo ne samo da nije naštetio, nego da je
vrlo vjerojatno cijela ta situacija i pomogla Tomaševiću da ojača. Cijela ta situacija zapravo provocirala je kod gotovo svih oporbenih kandidata gradonačelničkih da nemilo napadnu svim sredstvima, a najčešće i ispod pojasa Tomaševića, i dogodilo se ono što se uvijek u životu događa, a to je da se ljudi poistovjete s onim koje je napadan, da se ljudi poistovjete s onim kojega cipelare. A i Tomašević ima malo zasluge u tome, nije se pojavljivao uopće u prvome krugu sučeljavanja, već je pustio da ga onako nadaleko cipelare, a on je okupljao svoju ekipu i zapravo motivirao je da izađe na izbore i motivirao je na tom suosjećanju s čovjekom koga mlate sa svih strana i sa jednom prirodnom željom ljudi da priđu i spase onoga kojega gomila mlati. I tu je demagoški odlično, savršeno odigrao Tomašević i to mu se zapravo vratilo kroz pobjedu u drugom krugu gradonačelničkih izbora. Dakle, dragi gledatelji, pitanje za vas, je li Anton Nobilo radio samo svoj odvjetnički posao, pa se onda malo i preselio u medije sazivajući konferencije za novinare, ili je zapravo sudjelovao u kampanji i da li je doprinio rezultatu kampanje i kakve su uopće tu namjere bile, je li tu, po vašem mišljenju, namjera bila jedna poštena, čista, odvjetnička, ili je tu zapravo namjera bila jedan performans, pokazati sebe još jedanput na javnoj sceni kao čovjeka koji može utjecati na ovo ili na ono. I zato, dragi gledatelji, dajte se na komentare. Vaši su komentari dragocjeni, oni su najdragocjeniji zapravo dio ovih YouTube videa. To je na neki način Vox Populi. Vaši komentari su razmišljanja gledatelja koji prate Štokajču. I naravno, htio bih završiti kao i uvijek, zapratite ovaj YouTube kanal, jer na njemu svaki dan, ama baš svaki dan, imate neku novu priču iz društvenog i političkog života Republike Hrvatske.